Vezano za svinjogojstvo ovdje u Međimurju. Nekad svinjogojstvo u Međimurju bilo jako veliko, znači znamo da se za vrijeme bivše države hranilo gotovo cijeli Jadran. Kako je stanje danas? Stanje od onoga razdoblja je svedeno na četvrtinu, znači smanjeno na četvrtinu. Od one proizvodnje danas je ostalo četvrtina. Što je možda razlog tome? Razlog je bila slaba zarada, niske cijene svinja, ali i otežavajući zakonski okviri. Pod otežavajućim zakonskim okvirima to mislite na? Nove pravilnike, cijene novih veterinarskih usluga. Što se tiče samog, ajmo reći, repromaterijala, znači što se tiče genetike, kako stojimo ovdje u Međimurskoj županiji? Znamo da je bilo dosta, još uvijek ima dosta uvoza iz drugih članica Europske unije. Što se tiče žive stoke, kako stojimo tu? Situacija je dobra, ima par obiteljskih gospodarstva koji proizvode rasplodni materijal, a osim toga i ljudi ostavljaju svoje domaće nasadice. Tu bi trebalo spomenuti i inicijativu županije gdje je prepoznalo naš projekat pa s određenim sredstvima subvencionira financiranje nasadnica. Kako stojimo s mladim gospodarstvima, mislim mladim ljudima koji ostaju na selu i žele se baviti svinjogojstvom? Tu ne stojimo dobro, većina mladih je otišla i svakodnevno se gase nekakva gospodarstva. Pri nama ima nekolicina mladih i s obzirom na ostali dio države smo tu dobri. Gdje vidite budućnost svinjogojstva u Međimurju? Domaći proizvode, autohtoni proizvode, domaće tržište i to je to. I što se tiče možda udio, možda pasmine svinja koje je najzastupljeniji u Međimurskoj županiji? Švedski Landers.